Po najveći uspjeh hrvatskog tenisa ostvarila je Dona Vekić osvajanjem srebrne medalje na zelenim terenima Roland Garrosa u pojedinačnoj konkurenciji na olimpijskim igrama u Parizu. A istodobno je ova 28-godišnja Osječanka ispunila svoj ponajveći životni san. Svom rodnom gradu rijetko se, ali vrlo rado vraća, slaveći svoje najveće uspjehe. Donu i njene roditelje primjeli su predstavnici grada i njegove zajednice sportova, uručivši joj nagradu od 10.000 eura. Koristim još jednom i ovu priliku čestitati joj na sjajnim rezultatima. Sjajnim rezultatima kojima je promicala ime grada Osijeka, ali i cijele naše domovine Republike Hrvatske u cijelom svijetu. I to ima veliko, veliko značenje i praktički ovaj posljednji uspjeh u nizu u Parizu samo je pokazalo ono što smo mi oduvijek znali, da je Dona rođena za velike stvari. I sigurni smo da tu nije kraj, dakle, da će biti toga još i u budućnosti, veselimo se tome. Hvala puno gradu na podršci svih ovih godina i na ovom priznanju, na čeku, i što podržavaju sve moje projekte, ideje i planove, ali sve u cilju da omogućimo što više ljudi, pogotovo djeci, da se bave tenisom, da imaju priliku zaigrati bez ikakvog troška i da se možda zaljube u tenis kao što sam i ja. Osvajanje medalje nas ispunilo ponosom i doček u gradu je upravo pokazao kako si ti uzor nama sportski, ali uzor velikom broju djece, i mislim da izvan terena također briljiraš i pobjeđuješ zajedno sa svojim timom, ostvarujući projekte koje privlače što više djece u sport. Dogradonačelnik se posebno zahvalio obitelji Vekić što je do sada otvorena već 3, a uskoro će u Retvali i 4. teniski teren, čime će Osijek biti prvi grad u svijetu s javnim terenima s podlogama istovjetnim onima s Grand Slam turnira. Dona Vekić godinama je službeni ambasador i promotor Osječko-baranjske županije, koja je 2024. službeno europska regija sporta. Donu je primio župan Mato Lukić sa suradnicima, te su se podružili s učenicima sportskih razreda prve gimnazije, s kojima je trenutno 19. tenisačica svijeta podijelila svoje bogata sportska i životna iskustva. Želio bih reći samo da je Dona Vekić potaknula nešto, recimo, u meni kada sam vidio kako je odlično nastupala na olimpijskim igrama i kako se svakako može boriti za nešto više u bilo kojoj perspektivi. Znači, kakvi god bili, uvijek imamo tu neku šansu da osvojimo nešto veliko. Bavim se veslanjem. Prije sam 7 godina trenirao tenis u istom klubu u kojem je ona počela trenirati. Tenis klub Olimpija. Zadnjih par godina stvarno mi je cilj da se što više djece bave sportom, pogotovo tenisom, kroz ove nove javne terene što imamo širom grada, tako da ako imaju priliku baviti se sportom i da budu aktivni, a da se zaljube u tenis kao što sam se ja, to je još bolje. Posebno mi je drago danas, a ne prvi puta, što će Dona i učenicima i mladim ljudima reći na koji način je došla do uspjeha. Kao što je sama rekla, pokazati im da to nije lako, ali uz trud, rad, odricanje i sve ono što vrhunski sport danas traži, da je sve moguće, da su rezultati mogući. Dona Vekić ovogodišnja je dobitnica godišnje nagrade dr. Franjo Bučar, a nakon njenog pokojnog pradjeda, profesora Vladimira Albrehta, te njene bake, umirovljene profesorice Lidije Vekić, ona je treća osoba u obitelji koja je dobitnica ove najveće državne nagrade za sport.